Mars, Zemljin najbliži susjed. Desetljećima proučavamo crveni planet. Izradili smo karte njegovih masivnih vulkana, sondirali njegove koraste kratere i skenirali njegovu stjenovitu površinu. Čak je i sada malena flota orbitera i rovera visoke tehnologije u lovu na podatke. Ispituje crvenu koru u potrazi za ključnim tragovima koji bi odgovorili na jedno veliko pitanje. Je li ikad bilo života na Marsu? I ima li ga još? Mnogi znanstvenici vjeruju da crveni planet možda još krije taj odgovor ispod tankog sloja leda i prašine. Sada provjeravaju svoju teoriju. Istraživanje Marsa ulazi u novo razdoblje otkrića. Danas popodne NASA je u dugu eliptičnu orbitu oko crvenog planeta ubacila novu letjelicu, Marsov izvidnički orbiter, za nevjerojatno 5-godišnje ispitivanje. Svaki put kad smo ga promatrali s novim mogućnostima, vidjeli smo nešto novo. Letjelica će poslati više informacija o Marsu nego sve prijašnje misije zajedno, kao i slika snimljenih s pomoću najjače kamere koja je ikad poslana na neki drugi planet. Zahvaljujući naprednim atmosferskim sondama, iz dana u dan pratit će hirovite promjene vremena i dugoročne klimatske promjene. Snažni ispodpovršinski radar čak će moći zaviriti ispod kamene kore i tražiti znakove leda i vode. Moći ćemo gledati Mars u sasvim novom svjetlu. MRO će riješiti stare zagonetke, potaknuti nove spoznaje i napokon strgnuti svemirski veo, te otkriti Mars. Otkrivanje Marsa. Mars je svakim danom sve jasniji zahvaljujući najnovijim inovacijama NASA-inih znanstvenika. Razumijevamo crveni planet na sasvim novoj razini. A plovilo koje će zauvijek promijeniti naš pogled na taj prijeteći planet jest Marsov izvidnički orbiter ili MRO. Lancer je iz Cape Canaverala na Floridi 10. kolovoza 2005. Preletio je više od 160 milijuna kilometara u 7 mjeseci da bi stigao na Mars i sada počinje svoju misiju. Na tom masivnom orbiteru od 2 tone nalaze se najnovija svemirska špijunska pomagala, uključujući 6 instrumenata koji će nam slati vrlo detaljne slike i podatke o Marsovoj atmosferi, površini i podzemlju. Šaljemo najnaprednije instrumente koje smo ikad poslali na neki drugi planet. Ovaj orbiter visoke tehnologije napajaju 2 goleme solarne ploče postavljene u obliku krila, raspona od 14 metara, kako bi apsorbirale sunčevu energiju. Na vrhu je postavljena masivna antena u obliku tanjura, dizajnirana da brzo šalje goleme količine podataka. Dobit ćemo 10 puta više podataka nego što smo ih mogli dobiti od prethodnih letjelica. Za postavljanje ovog tereta vrijednog $450 milijuna u Marsovu orbitu potrebna je predanost i vještina stotina zaposlenika u NASA-i diljem svijeta. Tim MRO-a vode menadžer Jim Graff i projektni znanstvenik Richard Zurek iz NASA-ina laboratorija u Pasadini u Kaliforniji. Obojica žele da MRO bude predvodnik u istraživanju Marsa. No najprije moraju usporiti letjelicu na točno određenu brzinu i uspješno je postaviti u orbitu. Ta golema odgovornost leži na Jimu Graffu. On nadgleda kontrolno osoblje misije u laboratoriju. Iz ovoga skromnog ureda Graff i njegova ekipa prate svaki korak MRO-a i usmjeravaju ga na njegovu međuplanetarnom putovanju na Mars. Peter, kako napreduje letjelica? Sve je mirno. Također koordiniraju razmjenu podataka i s domaćim ekipama NASA i međunarodnim svemirskim agencijama. Bilo je potrebno oko 1000 ljudi tijekom 5 godina da konstruiraju i lansiraju MRO. Biće potrebna skupina od oko 300 do 400 ljudi da upravlja njime i potrudi se da obavi ono što se od njega očekuje.
To znači da stigne na Mars i prikupi sve podatke te ih analizira. To je golem izazov. Imate mnogo ljudi od kojih svi moraju dobro obaviti svoj posao da cijela ekipa uspije. Znanstvenici u NASA ništa ne prepuštaju slučaju. Više od pola letjelica poslanih na crveni planet nije uspjelo. Pale su na planet ili se izgubile u svemiru. Uspjeh MRO-a ovisi o kritičnom procesu postavljanja u orbitu koji je počeo danas. Da Marsova gravitacija nije uhvatila letjelicu, ona bi nezaustavljivo odlutala u svemir. Da je planetu prišla preblizu, izgorjela bi u atmosferi i bila zauvijek izgubljena. Dok se približavala planetu prvi put ovo popodne, izvela je kompliciran manevar koji su znanstvenici nazvali postavljanje u Marsovu orbitu ili MOI. Sad moramo ispaliti potiskivače. Moramo dovoljno smanjiti brzinu da bi nas Marsova gravitacija mogla uhvatiti. Nećemo znati jesmo li uspjeli ući u Marsovu orbitu barem pola sata dok ne zađe iza planeta. To će vrijeme biti napeto za sve nas. MOI se mora dogoditi ili je cijela misija propala. Prođe li sve po planu, MRO-ova prva orbita trajaće 35 sati. Letjelica počinje na visini od 43.500 km od planeta, pa se spušta na visinu manju od 240 km. Sa svakom sljedećom revolucijom, MRO će se usporavati od početne brzine od 17.700 km na sat, a duga eliptična orbita smanjit će se na gotovo kružnu. Moramo smanjiti orbitu od 35 sati na oko 2 sata. To ćemo učiniti tehnikom koju nazivamo aerokočenje, prema kojoj sama letjelica samo okrzne vrh Marsove atmosfere, da se služi trenjem o njezine molekule da se uspori. To je slično kao kad raširite ruke da usporite dok vozite bicikl. Tijekom sljedećih 7 mjeseci i više od 500 revolucija, MRO će se smjestiti na orbitu od oko 270 km iznad planeta, što je najniža prosječna visina bilo kojeg prijašnjeg orbitera. Zatim će u studenome 2006. znanstvenici aktivirati njegove instrumente daljinskim upravljačem i primarna znanstvena faza misije će početi. Dr. Richard Zurek predvodi znanstveni tim MRO-a. Ovo je upola manji model orbitera. On i njegovi kolege jedva čekaju da pokrenu orbiter koji na sebi nosi 6 glavnih instrumenata i može prikupiti vrlo mnogo podataka. Glavni cilj je naći dokaz o životu na Marsu. Ovo je orbiterova platforma. Kad on bude u orbiti, ona će biti okrenuta prema površini Marsa. Ovo je naš veliki teleskop HiRISE. To je kamera vrlo visoke rezolucije. Njome dobivamo vrlo precizne slike te možemo promatrati detalje na površini. Da bismo vidjeli područje oko pojedinog mjesta, imamo kontekstnu kameru CTX. Taj instrument zahvaća širu površinu u manjoj rezoluciji, a daje nam okruženje. Ovaj instrument proučava Marsovu klimu, prati kako se uvjeti mijenjaju u atmosferi u punom godišnjem ciklusu, kako se mijenja temperatura, ima li vodene pare, kakva prašina puša u atmosferi. Ovo je još jedan instrument za praćenje vremena. To je kamera koja prati horizont po horizont, pa dobijemo segmente svake od 13 dnevnih orbita. Kad ih spojimo, dobijemo dnevnu globalnu kartu vremena na planetu. Ovo je spektrometar. Njime ispitujemo sastav površine jer nas ne zanima samo njezin oblik, nego i od čega se sastoji. Na stražnjem dijelu letjelice još je jedan instrument, takozvani šarad. To je plitki radar koji prodire ispod površine kako bi tražio slojeve leda. Zanima nas oblik površine kao i njezin sastav. Želimo vidjeti i čega ima u atmosferi i u kakvom je međuodnosu s površinom. Stoga je vrlo važno da možemo usmjeriti instrumente te njima slikati i mjeriti istodobno. Iako su instrumenti na MRO doista revolucionarni, ovo nije prvi put da nam je neki orbiter pružio važna otkrića o Marsu. Danas 3 veteranske svemirske letjelice i dalje pretražuju planet iz gornjih razina atmosfere.
Od 1999. Marsov globalni mjernik obišao je planet više od 20.000 puta i snimio gotovo 140.000 fotografija crvenoga planeta. Godine 2001. infracrvene kamere Marsova Odiseja počele su stvarati detaljnu kartu minerala, bilježiti površinske temperature i analizirati sastav atmosfere. A 2004. Mars Express s Europske svemirske agencije počeo je pratiti uzdizanje i ispuštanje planetovih polarnih kapa. S pomoću radara koji prodire ispod površine, orbiter je uspio zaviriti ispod Marsova pokrova kako bi otkrio nalazišta vodenog leda kilometrima ispod njegove crvene politure. Instrumenti MRO-a dizajnirani su kako bi nadopunjavali i poboljšali sposobnosti tih orbitera. No jedan od najvećih doprinosa postojeće flote satelita bio je priprema terena za 2 mala geologa koja su trebala stići na Marsovu površinu. Kada su 2003. i 2004. na Marsovu površinu doskakutali istraživački roveri Spirit i Opportunity, temelje za njihov uspjeh već je postavila malena flota satelita koji su prolazili iznad njih. Služeći se slikama iz zraka i spektrometarskim očitanjima, NASINI su znanstvenici uspjeli odrediti najsigurnije i geološki najzanimljivije lokacije za roverova slijetanja. Slijedi. Spirit i Opportunity šalju spektakularne snimke na Zemlju i otkrivaju da je nekoć crvenim planetom tekla voda. Marsov izvidnički orbiter izostriče naš pogled i razumijevanje crvenoga planeta kao nijedna svemirska letjelica u povijesti. Desetljećima je rezolucija slika s Marsa, koje su zabilježili teleskopi i sateliti, bila preniska da bi otkrila sitne detalje površine koji su zanimali znanstvenike. No, Marsovi istraživački roveri Spirit i Opportunity dodali su nešto novo. Sposobnost kretanja i otkrivanja novih područja. Zadržavali smo dah kad su ti robotički surogati otvorili svoje mehaničke oči 2004. godine i podarili nam sasvim novi pogled na crveni planet. Pogled kao nikad prije. 360 stupnjeva panorame Marsove površine. Odjednom, Mars postaje izoštren. Crvena kamena površina obilježena masivnim kraterima i prošarana dugačkim planinskim lancima. 2 su rovera poslana da otkriju jesu li uvjeti u ovoj naizgled neplodnoj pustopoljini ikad mogli omogućiti život. Bockali su, pikali, bušili i analizirali kamenje u potrazi za dokazima o tekućoj vodi, ključnom sastojku života ovdje na Zemlji. Rover Opportunity prvi je otkrio zlatnu žilu. U biti je izveo ekvivalent pogađanju rupe iz prvog udarca u golfu na međuplanetarnoj razini, kad je sletio u malenu depresiju nazvanu Orlovim kraterom u blizini tankoga površinskog sloja kamenja. Nakon samo nekoliko tjedana pobližeg istraživanja, NASINI znanstvenici objavili su vijest koja je iznenadila svijet. Zaključili smo da su stijene nekoć bile uronjene u tekuću vodu. To je mjesto koje je moglo biti prikladno za život. To ne znači da je života doista i bilo, to ne znamo. No Mars je u svojoj prošlosti bio nastanjivo mjesto. Prečka je sada bila postavljena. Kako je bilo tekuće vode, život je mogao postojati na Marsu. NASA je dobila naredbe za pokret. Tragati za tekućom vodom i naći uvjete koji su mogli omogućiti život na površini ili ispod nje. Mars je upola manji od Zemlje, no u biti ima jednaku količinu suhoga kopna, otprilike 148 milijuna četvornih kilometara. Zato NASINI znanstvenici moraju situaciju sagledati u mnogo široj perspektivi.
Trebalo im je oruđe koje će velika područja crvenog planeta fotografirati, mapirati i analizirati do detalja kao nikad do sada. Do proljeća 2005. to je oruđe poprimilo obličje u Marsovu izvidnom orbiteru, svemirskoj letjelici koja je mogla skupljati slične informacije kao i roveri na tlu, ali iz orbite gotovo 320 km iznad površine. Znanstvenici više neće biti ograničeni na nekoliko točaka na Marsu. Sada mogu pregledati cijeli crveni planet. Ovdje u svemirskom centru Lockheed Martin u Denveru u Koloradu, MRO je od nacrta postao stvarnost od 2 tone. Trebalo je 5 godina i stotine specijalista da dizajnira orbiter i konstruira instrumente za njegovu višestruku namjenu. Projektni znanstvenik Richard Zurek prisustvuje postavljanju HiRISE-a, visoko precizne kamere na letjelicu. Svaki put kad smo poslali novu generaciju instrumenata na Mars kako bismo vidjeli više detalja nego prije, naišli smo na nove pojave. Odgovorili smo na neka pitanja i doznali da Mars zapravo nije onakav kakvim smo ga smatrali. Ovaj je orbiter jedinstven po tome što nam omogućuje da promatramo Mars do mnogo sitnijih detalja nego što smo prije mogli. Taj orbiter mora upotpuniti slike koje smo dobivali od prijašnjih orbitera, kao i one visoke rezolucije koje sada dobivamo, ali samo na nekoliko mjesta. Pokušavamo spojiti točkice i doznati koje je najbolje mjesto za sljedeće površinsko vozilo. Je li to neko od već iskorištenih mjesta? Možda nije. Ta visoka rezolucija dolazi iz nebeskog oka MRO-a. HiRISE, ili ti znanstvena kamera visoke rezolucije, najveći je instrument na orbiteru. Ima nešto manje od 70 kg. To je najjača kamera ikad poslana u orbitu nekog drugog planeta. Prijašnji sateliti na Marsu mogli su prepoznati predmet veličine kuhinjskog stola. No, s niske orbite MRO-a, HiRISE će moći detektirati predmet veličine lopte za plažu. Jedan od dizajnera tog instrumenta, Laszlo Keszthely, opisuje razinu detalja koje postiže HiRISE. Ova je kamera otprilike veličine kakvu možemo pouzdano vidjeti kamerom na Marsovu globalnom mjerniku koji je danas u orbiti Marsa. Promjera oko 4,5 metra, to je pristojna gromada. Međutim, nadamo se da će s HiRISE-om biti bolje i to otprilike 5 puta bolje, te da ćemo moći detektirati kamenje otprilike ove veličine. On je promjera oko 90 cm. HiRISE nam omogućuje snimanje fotografija u boji visoke rezolucije. Na Marsu imamo mnogo znanstvenih interesa. Jedan od njih je vidjeti što je učinila voda. Kad djeluje na stijene, vrlo vruća voda može im promijeniti boju. Ovdje imamo stijenu koja je pocrvenjala od vrele vode. Vrela voda može stijene obojiti u zeleno. Tako s pomoću HiRISE-a možemo vidjeti kako je kamenje obojeno raznim bojama i što mu je voda napravila. Time bismo mogli odlučiti kamo poslati buduće misije, na kojem je mjestu voda napravila najzanimljivije stvari na Marsu. HiRISE će snimati ključna područja crvenog planeta, no svoje će leće usmjeriti ne samo 1% Marsove površine. A radit će u tandemu s kontekstnom kamerom ili CTX-om, koji će skenirati širi pojas površine s mnogo nižom rezolucijom nego HiRISE i tražiti područja koje će zainteresirati znanstvenike. Na prijašnjim misijama CTX bio bi kamera s najvišom rezolucijom. Richard Zurek pokazuje kako će 2 kamere zajedno raditi koristeći se mozaikom fotografija s prijašnjih orbitera. Bilo je svjetlih i tamnih područja i mislili smo da znamo što su te stvari. No kad ih pogledate s višom rezolucijom, odjedanput shvatite što one doista jesu. Tamne mrlje su, na primjer, pješčane dine. Detaljne snimke dobili smo kamerama s najvišom rezolucijom na postojećim letjelicama. HiRISE će nam dati 3 ili 4 puta detaljnije slike. No, CTX će slati ovakve slike vrlo širokog područja. Kad CTX nađe zanimljivu metu, HiRISE će zoomirati da je bolje promotri. Vidjet ćemo više detalja na malim područjima unutar konteksta većih slika, pa ćemo bolje vidjeti kako su varijacije boja raspoređene po tlu.
Dosad su ovako precizne slike mogle slati samo kamere na istraživačkim roverima, koji patroliraju vrlo ograničenim područjem. Sada ih možemo fotografirati iz orbite za praktički svaku točku na planetu. Jedna od inovacija je i to što HiRISE-om možemo snimati i stereo slike. Tako, snimajući dvije slike istoga područja, možemo načiniti trodimenzionalni topografski model toga dijela Marsa. Moći ćemo vidjeti stijene i kamenje u 3 dimenzije, a ne samo u jednoj plošnoj slici. Iako kamera ima primarno zrcalo od 50 cm s vidnim poljem od nešto više od 1 stupnja, prosječna fotografija HiRISE-a pokriće golemu pravokutnu mrežu veličine oko 6,5 puta 13 km. Svaki piksel pokriva mali dio tla, promjera samo oko 30 cm. Stoga vam treba vrlo mnogo piksela da pokrijete cijelo područje. Treba vam više od 1 milijardu piksela. Jedan od najvećih problema jeste kako poslati sve te piksele iz kamere u letjelicu i onda natrag na zemlju. Golema količina podataka potrebnih za svaku sliku slače se izravno na vrlo osjetljiv niz antena na zemlji, postavljenih za komunikaciju s dalekim svemirom. MRO će slati signale kroz svemir na 3 glavne komunikacijske adrese u Kaliforniji, Španjolskoj i Australiji, te na posljedku u glavni stožer MRO-a u laboratoriju u Kaliforniji. Iako će brzina radijske transmisije biti 10 puta viša od onih prijašnjih orbitera, obrada tih divovskih slika mogla bi trajati tjednima. No, ti novi pogledi trebali bi znanstvenicima otkriti bogate zone Marsove površine. Kamera će naći nanose i formacije tla koje su izazvali geološki i klimatski procesi. Pomoći će nasilnim znanstvenicima da utvrde povijest Marsa, uključujući i podrijetlo, te relativnu starost površinskih gudura, polarnih slojeva i vulkana. Na posljedku, u svim tim podacima i nevjerojatnim detaljima koje će pružiti HiRISE, digitalno će se kadrirati nova mjesta za slijetanje u budućim misijama na Mars. Vidjet ćemo pješčane dine kako se formiraju na površini. Gledat ćemo polarne kape i kako se one mijenjaju s više pojedinosti nego ikad prije. Moći ćemo pratiti kamo je otekla lava, te kako je tekla tlom. Je li negdje bilo mjesta gdje je tlo bilo mokro dok je lava tekla, gdje su se mogle pojaviti eksplozije pare. Slijedi. Pogledajte kako će znanstvenici rabiti svjetlost kako bi doznali gdje je nekoć voda slobodno tekla crvenim planetom. MRO neće početi znanstvenu fazu svoje misije dok ne završi uspješno s aerokočenjem u konačnu orbitu u studenome. Sljedećih 5 godina jedan od glavnih ciljeva bit će mu skenirati Marsovu površinu u potrazi za tekućom vodom, ključnim sastojkom života na Zemlji. Tijekom 2004. godine NASIni istraživački roveri i dalje otkrivaju nove nevjerojatne dokaze kako su dijelovi Marsove površine nekad bili pod tekućom vodom. Rover Opportunity ponovno je došao do šokantnih otkrića nakon što je počeo bušiti niz kamenitih formacija u krateru Endurance. Geologija je stalno odavala sliku planeta koji je dugotrajno bio oplakivan tekućom vodom. Utvrdili smo da su najprije stijene bile uronjene u plit more, u kojem je sol bila sličnija magnezijevim sulfatima nego našoj vrsti slanih oceana na Zemlji. Nakon toga bili su uronjeni u vodu pod površinom. Naposljetku, nakon što su stijene bile zakopane i uronjene u vodu, pao je meteorit. Ne znamo kad je pao, no formirao je ovaj krater. Potom smo otkrili da je nakon pada meteorita opet bilo nešto vode, tako da je voda poprilično dugo bila ondje. Opportunity, Discovery i Endurance pokazali su nedvojbeno da je ovaj pusti krajolik jedno mogao omogućiti pojavu života. Zahvaljujući tomu, MRO-va je zadaća naći još stijena sličnih onima koje je našao Endurance iz orbite 320 km iznad površine.
Mnogo tražimo od njega, no ta letjelica ima snažan instrument koji može utvrditi mineralni sastav Marsovih stijena iz orbite. Kompaktni izvidni spektrometar ili CRISM analizirat će svjetlost koja se odbija od Marsove površine. Njegovi senzori doslovno mogu vidjeti cijeli spektar pojedinih boja koje čine komponente svjetlosti, od onih vidljivih do infracrvenih. Kako svaki mineral reflektira jedinstvenu boju, CRISM će moći kartirati točan sastav Marsove kore. Spektrometar će prikupiti podatke u segmentima veličine kuće kako bi pomogao znanstvenicima da identificiraju druge stijene koje su bile uronjene u tekuću vodu i možda skrivena hidrotermična nalazišta. NASA je dizajnirala CRISM prema sličnom uređaju koji se već upotrebljava na Zemlji. Taj se spektrometar zove AVIRIS, a poslužio je za kartiranje svega, od mineralnog sastava havajskih vulkana do disperzije krhotina nakon rušenja Svjetskog trgovačkog centra u New Yorku. Instrument se nalazi na malenom avionu koji može održavati postojanu visinu i nisku brzinu od samo 160 km/h nad željenim područjima. NASA-in znanstvenik dr. Robert Green i njegovi kolege dizajnirali su i izradili AVIRIS. Bog tome. Bog Roberto. Kako je prošao let? Izvrstan let. Odlično. Donio si nam lijepo vrijeme. Danas će njime snimati iznad pustinje središnje Nevade da bi nam objasnili kako funkcionira CRISM. Ovo je AVIRIS, instrument koji mjeri slike, fotografije zemljine površine. No umjesto da vidi samo 3 boje, kao naše oko, on mjeri 224 boje. S te 224 boje možemo vidjeti i njihovo međudjelovanje, pojedinih molekula s pomoću svjetlosti i tako kartirati te molekule. Spektar je sličan otiscima prstiju. Ako vidimo spektralni oblik neke molekule, onda znamo da je ona prisutna, bez obzira na to radi li se o karbonatu na planetu Marsu, koji bismo voljeli naći, ili o vegetaciji ovdje na planetu Zemlji. Danas ćemo odvesti AVIRIS južno odavde na mjesto koje se zove Cuprite u Nevadi. Ondje je hidrotermički sustav i snimat ćemo to mjesto te pogledati molekularne karte koje će instrument sastaviti i predvidjeti što ćemo naći na površini. Zatim ćemo otići na tlo s terenskim spektrometrom kako bismo potvrdili da je ovaj instrument točno predvidio što se nalazi na Zemlji. Optički sustav AVIRIS postavljen je na bazu aviona i gleda ispod sebe u zemlju kroz otvor promjera 20 cm. Svjetlost koja se odbija od površine udara na zrcalo 35 cm, te se optičkim vlaknima provodi kroz spektrometar. Podaci se prikupljaju, digitalno obrađuju i onda se puštaju u kompjutor u avionu na analizu. Dok ekipa leti iznad Cuprita u Nevadi, AVIRIS fotografira područje dugo 1,6 km. Za manje od 1 minute sustav prikupi više od 1.000.000 spektara. Evo slika Cuprita u Nevadi. Golim okom ne možete raspoznati mineralogiju površine. Dakle, ako upotrijebimo spektroskopiju, možemo kartirati te molekule. Svaki mineral koji su našli na tlu proizveo je specifičnu boju na ekranu. Kad CRISM skenira površinu Marsa, znanstvenici će moći odrediti gdje su visoke koncentracije minerala povezanih s vodom, kao što su ovi koje vidimo ovdje. Vidimo glinu koja nam govori kako je ovo hidrotermički sustav. Pogledamo li ove brežuljke, vidimo karbonate. Vidimo mineral kalcit koji nam govori da su prisutni karbonati. Gotovo posvuda na Zemlji gdje ima karbonata nailazimo na fosilne dokaze o životu. Voljeli bismo naći karbonate na Marsu, a ova je tehnologija koja će nam u tome pomoći. CRISM-ova sposobnost da iz svemira točno kartira velika područja mineralnih nalazišta omogućit će znanstvenicima da usmjere potragu za tekućom vodom i mogućim znakovima života na Marsu. No posao AVIRIS-ova tima ne završava ovdje. Moraju verificirati podatke na tlu, dokazujući da su vodom natopljene stijene doista ondje gdje je AVIRIS rekao da bi trebale biti, a za to je potrebna ekskurzija. Rob Green ponio je priručni spektrometar da provjeri podatke u Cupritu. Za vrijeme budućih misija na Mars, sonde na daljinsko upravljanje i roveri uskočit će da potvrde CRISM-ove nalaze na terenu.
Ovo je kaolinit, žuta boja koju smo vidjeli na slikama u avionu. Ovdje je primjerak narančaste, to je alunit. Izmjerili smo mu spektar, predvidjeli smo da će biti ovdje i ovdje, a ovo je karbonat. On je bio ona ljubičasta boja koju smo vidjeli na slikama. Averis je predvidio da sve tri stijene moraju biti ovdje i našli smo ih. Karbonati, glina i sol, kakvi se nalaze na ovakvim mjestima na Zemlji, bit će glavni ciljevi za krizom na Marsu. Oni pružaju najveću nadu za otkriće mjesta gdje je nekoć postojala tekuća voda na crvenom planetu i moguće dokaze o postojanju života. Tražiti određena mjesta na površini Marsa je kao tražiti iglu u plastu sjena. Moramo otkriti kamo treba poslati buduće rovere. Krizm će nam dati tu informaciju jer će nam reći gdje se točno nalaze molekule koje nas zanimaju i koje želimo pobliže istražiti u budućim misijama. Slijedi. Doznajte kako znanstvenici planiraju kartirati vodu, paru i prašinu u burnoj Marsovoj atmosferi i zaviriti duboko ispod Marsova pokrova da vide što se ondje krije. Mars je krajnje negostoljubivo mjesto. Vjetrovi na površini dostižu prosječnu brzinu od 130 km na sat. Pješčane oluje mogu buknuti i obaviti cijeli globus, te ga mjesecima sakriti od sunca. Atmosfera u kojoj je 95% ugljičnog dioksida ne može zadržavati sunčevu toplinu. Ledene temperature na površini variraju od -53 do -130 Celzijevih stupnjeva. Jedna od glavnih znanstvenih zadaća Marsova izvidnog orbitera bit će povećati razumijevanje klimatskih promjena na crvenom planetu. Prvi je cilj Marsova godina znanstvenih promatranja. Zašto Marsova godina? Jer tako vidite sva godišnja doba, a to je važno za klimu koju želimo proučavati. Zapravo, ako možemo naučiti samo jednu stvar, to bi bilo kako se klima na Marsu mijenja tijekom vremena. U prošlosti Mars je imao topliju i vlažniju atmosferu. Nastavni znanstvenici žele istražiti povijest tekuće vode na površini i ispitati koji su uvjeti prouzročili njezin nestanak. Također se nadaju da će shvatiti kako pješčane oluje, protjecanje lave te širenje i povlačenje polarnih kapa mijenjaju geologiju planeta. Uspjeh budućeg robotičkog i ljudskog istraživanja uvelike će se oslanjati na sposobnost MRO-a da opiše vremenske uvjete na Marsu i pripremi se za njih. Orbiter je opremljen dvama klimatološkim instrumentima. Marsi, Marsova kamera u boji, imat će ulogu letjeličinog meteorologa. Ta će kamera dostavljati dnevne klimatske karte za cijeli planet, kao sateliti na Zemlji, a pratit će promjene u okolišu i na površini. S pomoću niza filtara osjetljivih na svjetlost, Marsi će moći identificirati sastav oblaka, ispitati varijacije u ozonu, te pratiti širenje i povlačenje leda u polarnim kapama dok obilazi planet svaka 2 sata. Gleda horizont po horizont, pa dobivate segmente duž svake od 13 orbita na dan. A kad sve to sastavite, dobijete dnevnu globalnu vremensku kartu planeta. Tako ćemo pratiti punu Marsovu godinu. Marsova klimatska sonda ili MCS pratit će vodu ne samo na tlu, nego i vodenu paru iznad površine. MCS će proučavati atmosferu i po vertikalnim i po horizontalnim ravninama. Pratit će razinu prašine, vjetrove i sunčevu radijaciju. MCS će raditi u tandemu s Marsijem i njihovi će se rezultati preračunavati u trodimenzionalne globalne vremenske karte i za dan i za noć. Ovo je model MCS-a. NASA znanstvenik dr. Daniel McLeese objašnjava kako instrument funkcionira. Sonda ima 2 teleskopa. Oni djeluju u području spektra infracrvenih valnih duljina. Ti teleskopi promatraju i atmosferu i površinu. Ovi veliki mehanizmi zapravo su motori koji prema naredbama sa Zemlje rotiraju teleskope u bubnju. Izvodimo jedan plesni pokret kojim dok se vrtimo u orbiti iznad polarnih kapa, instrument gleda u raznim smjerovima.
MCS je dizajniran prema klimatskim satelitima koji danas oblijeću Zemlju. Uspoređujući klimatske podatke s Marsa, McLeese se nada da ćemo naučiti i više o tome kako je vrijeme našeg planeta evoluiralo i kako se danas mijenja. Marsova atmosfera je vrlo slična Zemljinoj stratosferi, daleko iznad razine na kojoj lete zrakoplovi na visini od 30 i više kilometara. Karakteristike su niska gustoća, što znači da je atmosferski tlak na površini oko 100 puta manji nego na Zemlji. Ta je atmosfera na neki način jednostavnija nego Zemljina, a opet je i složena jer su njezini procesi drukčiji, te sada prvi put učimo o njima. Dok se raduje budućim misijama na Mars, dr. McLeese nada se da će Mars i MCS učinkovito predvidjeti vremenske uvjete na Marsu kako bi zaštitili i ljude i strojeve. Jednoga će se dana ljudi kretati površinom Marsa. Živjet će i raditi ondje. Stoga moramo predvidjeti promjene koje bi mogle negativno utjecati na njihovu radnu sposobnost ili čak zdravlje. Na Marsu te su promjene brzi nastanak pješčanih oluja. One mogu znatno reducirati sunčevu svjetlost koja dopire do površine. Neka su vozila koja rade na sunčevu energiju onda manje učinkovita. Može biti teškoća u gledanju na daljinu. Mnogo je toga o čemu treba voditi računa. NASIN orbiter, Marsov globalni mjernik, bilježi aktivnost prašine u atmosferi crvenoga planeta više od 6 godina. NASA je od podataka načinila film koji najbolje ilustrira snažan učinak globalne pješčane oluje na površinu. Ovdje je cijeli planet. U ovom su smjeru geografske duljine. Ovdje je južni pol, ovdje je sjeverni. Imamo grafikon u boji koji plavom bojom predočuje malu količinu prašine, a crvenom veliku količinu. Kako puštamo film, vidjet ćete da je u pozadini malo prašine, iako ona nikad nije na nuli, uvijek je malo ima. Ovdje cirkuliraju žuta i zelene mrlje, one dižu prašinu s površine i usisavaju je u atmosferu. Događaju se eksplozije prašine koje prekriju cijeli planet. Upravo dolazimo do jedne od njih. Ovo je primjer globalne pješčane oluje na Marsu. Da ste sada na planetu, ne biste vidjeli sunce. Gledali biste horizont po horizonti, vidjeli biste svjetlucanje u svim smjerovima. Naša opažanja usmjerit ćemo na površinu. Pokušavamo shvatiti kako te oluje nastaju. Kako od malene nastaje velika, zašto su neke oluje malene i takvima ostaju. Takve podatke pokušavamo dobiti od MRO-a. Pomno ispitujući atmosferske uvjete, MRO će bolje zaštititi buduće misije na Mars, kad će ih voditi izravno na mjesta koja bi mogla biti bogata nalazišta tekuće vode. No NASA želi da MRO ide i dublje od toga. Na njemu je snažan radar koji prodire ispod površine. Naziva se Šarad. On će de facto Marsu napraviti magnetsku rezonanciju, omogućiti znanstvenicima da skeniraju sloj po sloj ispod površine u potrazi za vodom i ledom, koji bi još mogli biti zarobljeni u stijenama ispod tla. Zasad smo tek zagrebali po površini, nekoliko centimetara ili tek mikrona. Ono što vidite očima samo je vanjski sloj, tek površina. Sada želimo prodrijeti dublje, a ne znamo što ćemo naći. Šarad ili plitki radar, koji prodire ispod površine i šalje radiovalove u dubinu Marsove crvene kore od 800 metara, gdje se odbijaju i vraćaju prijamnicima na MRO-u, koji će ih analizirati kako bi kartirali ispod površinske slojeve. Dubinu i sastav Marsove geologije mogu odrediti po vremenu koje je potrebno da se svaki signal vrati u letjelicu. Znanstvenici se nadaju da će šaradom uspjeti detektirati led ili tekuću vodu u ispod površinskim slojevima, tankim čak 10 metara. Do sada je orbiter Mars Express Europske svemirske agencije bio jedina letjelica s radarom koji prodire u tlo zvanim Marsis.
On može prodrijeti oko 5 km ispod Marsove površine. Već je uspio naći dokaze o vodi u obliku leda u nekim lokaliziranim područjima. Šaradova antena će se usmjeriti na pliće slojeve od radara Mars Expressa, no njezine će snimke imati mnogo višu rezoluciju. Proučavat će ispod površinske slojeve leda, stijena i možda tekuće vode do koje bi se moglo doći s površine, te ispitivati unutarnju strukturu polarnih ledenih kapa planeta. Zanima nas je li taj gornji dio površine za koji znamo da ima vodenog leda samo vrh ledene sante ili je to vrh mnogo dublje zone vječnog leda. Ako je ona vrlo duboka, mogla bi sadržavati vodu koja je u ranoj povijesti planeta bila u atmosferi. Tako bismo mogli otkriti kakva je bila klima u drevnoj prošlosti i kako se mijenjala tijekom vremena. Slijedi. MRO utire put budućim misijama na crveni planet. MRO bi trebao svojim moćnim instrumentima otkriti mnoge nove tajne. No to je tek odskočna daska u našem naporu da bolje razumijemo crveni planet. NASA već priprema buduće misije na Mars. MRO je ključan za buduće misije. On je temelj Marsova programa. Podaci koje će MRO poslati na Zemlju omogućit će nam da odaberemo kamo ćemo poslati buduća površinska vozila. Ako pomislite, tijekom sljedećeg desetljeća mogli bismo poslati jedno vozilo, možda dva. Na koje ćete ih mjesto na tom cijelom planetu poslati? Želimo da to bude mjesto koje je u znanstvenom smislu najzanimljivije i na koje se sigurno može ići. Na oba pitanja odgovorit će nam podaci koje će poslati MRO. Sljedeća misija na crveni planet koju planira NASA izvidnički je put na Marsov sjeverni pol. Tu će zadaću izvršiti novo vozilo po imenu Phoenix. Lansirat će se u ljeto 2007. Blizu vječne polarne kape gdje vodenoga leda ima u izobilju, no teren je vrlo grub i opasan. Vozilo Phoenix je dio NASINA izvidničkog programa. Pričvrstit će se blizu polarne kape i provoditi terenske eksperimente na tlu bogatom ledom. Pokažu li podaci iz Phoenixa znakove života na arktičkoj ravnici, NASA će poslati buduće rovere da pobliže istraže. 1999. Marsovo legiju na južni pol planeta. Izgubilo se pri slijetanju i više se nikad nije javilo. Planeri misije za Phoenix nadaju se da će izbjeći tu sudbinu i naći najbolje mjesto za slijetanje uz pomoć MRO-a. MRO će učiniti dvije stvari za Phoenix. Prvo će potvrditi da će mjesta za slijetanje prije nego što stignemo. Imaće primarno i rezervno mjesto. Provjerit ćemo ih većom rezolucijom i odlučiti koja su sigurna i zanimljiva u znanstvenom smislu. To ćemo učiniti oko 8 mjeseci prije lansiranja. Kad Phoenix krene, pratit ćemo atmosferu da bismo mu mogli dati izvještaj o vremenu i vidjeti jesu li parametri za ulazak u atmosferu, spuštanje i slijetanje dobro prilagođeni. Kad jednom stigne na površinu, Phoenix će robotičkom rukom iskopati malene rovove u sloju polarnog leda. Uzorke iz rovova ispitat će u minijaturnoj pečnici i prijenosnom laboratoriju da bismo vidjeli sadržavaju li koju od organskih komponenata potrebnih za život. To je tek prva koju su neki znanstvenici nazvali slijedi ugljik. Budući da je NASA potvrdila kako je Mars nekoć bio pokriven tekućom vodom, izgledi su veći da se život mogao razviti ondje i da su ostaci tih organizama još očuvani u njegovoj ledenoj i stjenovitoj kori. Sljedeće vozilo koje će tražiti te oblike života bit će Marsov znanstveni laboratorij koji će se lansirati 2009. Kombinacija udaljenog automatiziranog terenskog laboratorija i rovera poput Spirita i Opportunitya. Marsov znanstveni laboratorij promijenit će fokus znanstvenog istraživanja. Dok su Spirit i Opportunity prije svega tražili dokaze o vodi koje su našli, i to je bilo izvrsno, Marsov znanstveni laboratorij će tražiti dokaze organske tvari.
MSL će biti mnogo veći rover od svojih robotičkih rođaka Spirita i Opportunitya, a moći će voziti više od 30 km u potrazi za organskom tvari. No zbog dodatne težine motora i laboratorija, mnogo će teže sigurno sletjeti. Spirit i Opport se istom tehnikom uz pomoć zračnih jastuka, koja je osmišljena za misiju Marsova tragača iz 1997. No teški roveri umalo da nisu preopteretili sustav. Inženjeri su odahnuli kad su napokon doskočili i zaustavili se na površini planeta. Mnogi su se bojali da će se zračni jastuci probušiti na oštre stijene i da više nikad nećemo čuti ništa. Da bi MSL sletio na površinu, inženjeri su morali osmisliti sasvim drugčiji pristup. Ova animacija prikazuje novo slijetanje s pomoću nebeske dizalice. Umjesto da rover stavimo na vrh platforme za slijetanje i tako ga spustimo, mi smo stvar okrenuli naopako. Sustav propulzije, rakete stavili smo na stražnju stranu rovera kao naprtnjaču. Kad se padobran u toj naprtnjači će ga usporiti. Tako će se oko kilometar visine stići na oko 20-30 metara iznad površine Marsa. Tada dok još pada, spustit ćemo rover s kabelima. Tako ćemo imati rover praktički spreman za vožnju koji će visjeti na užadi s platforme s raketama. Tako nastavlja spuštanje dok ne dodirne tlo. Kompjuter u roveru osjetit će da je sletio i prerezat će užad. Tako ćete imati rover na površini i samo trebamo dignuti antene i kamere te početi voziti. MRO, Phoenix i MSL dio su ambicioznog plana slanja pokusne povratne misije na Mars, a onda na posljedku i slanja ljudi na ovaj zastrašujući planet. Pred te misije ispriječili su se na izgled nepremostivi izazovi. No prvi je korak utvrditi gdje točno na planetu ljudi trebaju sletjeti. Kad razmišljate o budućim misijama na taj planet, uključujući i one s ljudskom posadom, ključno je pitanje kakve resurse imamo ondje. Ne želim tegliti sve sa zemlje ako ondje ima stvari koje mogu upotrijebiti. Voda je jedna od tih stvari. Tu je pitanje od čega je načinjena površina. Kakvi su ondje minerali? Ako znate kako je to okruženje, moći ćete isplanirati sve za taj habitat. Prikupljamo osnovne informacije o tom okolišu da bismo pomogli u tim procjenama. Što je opasno, što nije. Za što se moramo pripremiti, s čime možemo živjeti. Marsov izvidni orbiter neće početi sa znanstvenom fazom misije do studenoga kad završi s aerokočenjem u Marsovoj atmosferi do dovoljno niske orbite. Do tada znanstvenici će nastaviti izvlačiti što je više moguće podataka od izvanrednih malih rovera koji su već na crvenom planetu. Nitko ne zna kad će se Spirit i Opportunity konačno ugasiti. Oba su rovera uvelike nadmašila predviđenu trajnost, a i dalje su u voznom stanju. No nema ih tko čistiti. Naslage prašine na njihovim solarnim lećama mogle bi uskoro prekinuti njihov rad. Postoji mogućnost da se pokvari neka od ključnih elektroničkih komponenta. Ako se to dogodi, roveri bi mogli odjedanput prestati reagirati i više nikad ništa nećemo doznati od njih. Biće to teško kad se te stvarčice ugase. Neću vam lagati, bit će to težak dan za nas, jer su postigli toliko toga. Da su se rano ugasili, ubrzo nakon što su sletjeli na Mars, to bismo vrlo teško primili. No ovako su toliko toga postigli da mislim kako ćemo moći reći, kad ih zauvijek izgubimo, da su umrli časnom smrću. Pod vodstvom nasljednih znanstvenika, Marsov izvidni orbiter poduzet će sljedeći veliki skok u istraživanju Marsa. Kartirat će površinu, tražiti vodu i tragati za dokazima o životu na crvenom planetu. Kod Marsa fascinira to što smo svaki put kad smo ga pogledali s novim mogućnostima vidjeli nove stvari. Mars nam se svaki put otkrije malo više kad pošaljemo novu sondu. 2010. kad završi misija MRO-a, ponovno ćemo napisati znanstvene knjige o Marsu.
Obrada, Hrvatska radiotelevizija.